Psi vodiči se školuju u Centru za rehabilitaciju Silver u Zagrebu. Osim pasa vodiča, centar školuje i pse pomagače i terapeutske pse za djecu s poteškoćama u razvoju. Školovanje jednog psa vodiča traje otprilike 2 godine. Prvih godinu dana nakon rođenja ode kod naših volontera na socijalizaciju. Tu uči ono što bismo rekli norme lijepog ponašanja, da bi bio dobar i pristojan za suživot u kući i pri izlascima vani. Zatim ima 6 mjeseci nekakve temeljne obuke, nakon čega ide 6 mjeseci specijalističke obuke, gdje zapravo uči kako voditi slijepu osobu, kako hodati slijepu osobu, sa slijepom osobom, kako zaobilaziti prepreke, nauči i nekakvih 40-ak komandi po kojima mu ja mogu davati nekakve upute. On zna šta je lijevo, desno, ravno, zna pronaći, vrata, zebru, stolicu i tako dalje. Te komande služe zapravo da bi mu ja mogao davati upute gdje želim ići ili što želim pronaći. Psi vodiči smiju ući svugdje, znači praktički im po zakonu nigdje nije zabranjeno ući, znači smiju ući u trgovinu, u liječnika, u posjete u bolnicu, u kino, kazalište i dapače nije niti poželjno psa vodiča sa njegovim korisnikom izbaciti vanka, jer to je zapravo i kažnjivo zakonom. Pse vodiče se ne bi smjelo ometati za vrijeme rada, znači nikakvo dozivanje, maženje, bacanje hrane, niti bilo kakve slične akcije koje će mu poremetiti koncentraciju. On je ipak samo jedno živo biće koje vrlo brzo izgubi koncentraciju i u tom trenutku kada ste ga vi dozvali ili mu ponudili hranu ili nešto, on u tom trenutku dok radi, ako je izgubio koncentraciju, ispred korisnika se nalazi nekakav stup, stablo, rupa, on će vrlo vjerojatno korisnika ozlijediti na toj prepreci, tako da eto, nikako se ne preporuča nikakvo dozivanje psa. Ako se baš imate potrebu javiti psu, bilo bi poželjno zaustaviti korisnika i zamoliti ako se možete javiti, pomaziti psu. I isto tako morate prihvatiti ako vam korisnik to ne dopusti, da jednostavno odete dalje. Nakon školovanja psa vodiča dolazi kod korisnika i kod korisnika znači radi do otprilike negdje svoje 10. godine. U 10. godini odlaze u svoju zasluženu mirovinu. Nakon mirovine korisnik ima pravo izbora vratiti ga Centru za rehabilitaciju Silver ili ga ostaviti sebi za kućnog ljubimca. Većina korisnika naravno ostavi sebi bivšeg vodiča za kućnog ljubimca. Kada nam pas ode u mirovinu, imamo automatski odmah pravo i na novog psa vodiča, tako da zapravo većina slijepih osoba u jednom dijelu svoga života znaju kući imati ovako 2 velika psa, znači svog penzionera i novog psa vodiča.